Da li se maloljetnicima po islamu pikaju grijesi ako oni to zloupotrebljavaju? To jest, ako su svjesni da im se ne, ne pikaju grijesi, da li će im se pikati ako oni rade namjerno grijehe? Imamo znači situaciju kada određena djeca su toliko inteligentna, oni znaju da još nisu još nisu punoljetni, pa to u datom momentu malo izloupotrebljavaju, pa određene grijehe rade, tvrdeći i govoreći da im se to ne piše zato što nisu punoljetni. Definitivno grijesi se djeci ne pišu sve dok ne budu punoljetni, bez obzira da li to oni zloupotrebljavali ili ne. Ali ostaje taj moment da treba djecu odgajati, treba razgovarati, treba usmjeravati, treba savjetovati, treba kritikovati, jer ako se dijete do neke 15. godine nauči psovati, lagati, krasti i tako dalje, ne daj bože neki drugi griha, teško je to sutra kada postane punoljetno, e sad, sad sam puno to više i neću činiti. Tu dolazi do izražaja odgoj djeteta, odnosno uloga roditelja koji trebaju to djete da odgajaju, da ga usmjeravaju, da mu kažu vidi sine, ti sada i nisi punoljetan i grijesti se i ne pišu, ali nemoj da ti to postane navika pa će ti biti sutra teško da to ostaviš. Znači jednostavno ono što mogu da urade jeste odgoj, jeste razgovor, jeste usmjerenje, jeste kritika, a djete znači sve dok je maloljetno inšalobizna njemu se grijesi ne pišu.